Poštovani gledatelji, dobra vam večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Nakon katastrofalnog požara u Osijeku, ovih dana gorilo i brdo plastike kod Oroslavlja, a brzom intervencijom vatrogasaca, samo par minuta, požar je srećom uspješno ugašen. A zašto se događaju te serije požara na odlagalištima plastike? Jesmo li svjedoci kolapsa sustava zbrinjavanja otpada? Koliko plastike se uopće reciklira u Hrvatskoj? Treba li nam spalionica? Odgovore tražimo večeras u Otvorenom. A gosti Hrvatske televizije su Sandra Benčić, predsjednica Saborskog odbora za zaštitu okoliša i prirode. Dobro večer. Dobro večer. S nama je i Mirko Budiša, zamjenik direktora Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Dobro večer. Dobro večer. I Josip Grilec, stručnjak za reciklažu plastike. Dobro večer, gospodine Grilec. Dobro večer. A u Osječkom studiju Hrvatske televizije je župan Osječko-baranjske županije Ivan Anušić. Dobro večer, župane. Dobro večer svima. Gospođo Benčić, što se događa? Zašto se događaju ovi uzastopni požari? Vidjeli smo sad Osijek, nakon toga Oroslavje, odnosno mjesto pored Oroslavje. Što se zbiva? Pa moram reći, ovo nije samo sad posljednjih tjedan dva. Dakle, to su kontinuirano se događaju požari na mjestima bilo skladištenja, bilo oporabe plastičnog otpada, posebno na mjestima koje vodi privatne tvrtke. I ja evo samo konkretno da kažemo za Dravu International, ovo nije prvi puta. Dakle, i 2015. je bio požar, i 2016. i 2017. godine. Tako da opetovano se događaju te situacije. Znamo da je isto tako kod u raznim tvrtkama u vlasništvu Pripuza također bilo takvih požara. I ono što mene zapravo zabrinjava, ne mogu insinuirati šta su uzroci, niti bi to željela, ali ono što mene muči je da mi nemamo postupke, dakle, od strane DORH-a pa sve do suda i sudskog epiloga koji bi rekli šta se dogodilo, koji je bio uzrok požara, dakle, i da li je pri tome počinjeno određeno kazneno djelo ili nije. Ja sam ove godine tražila da izvještaj o DORH-u dođe i na Odbor za okoliš, jer sam tražila podatke o kaznenim djelima protiv okoliša. I dobila sam podatke da ih je vrlo malo postupaka pokrenuto, još manje naravno je u proceduri i završeno. I vrlo otvoreno je DORH rekao da njima nedostaje kapaciteta i u smislu stručnih osoba da bi se bavili tom vrstom kaznenih djela. I onda opet dolazimo do toga da zapravo zbog podkapacitiranja i podfinanciranja DORH-a, koje je kontinuirano, posebno za dva mandata Plenkovićeve vlade, mi zapravo ne samo da ne možemo sankcionirati određena kaznena djela, nego ne možemo vršiti niti tu generalnu prevenciju spram drugih da se ovakve stvari ne bi događale. Jednako tako, znam da se često poteže pitanje inspektorata i šta državni inspektorat radi. S obzirom na broj subjekata koji imamo u Hrvatskoj, ne samo u području plastičnog otpada, nego i sveg drugog što bi u području zaštite okoliša trebalo nadzirati, Hrvatska nikad neće imati dovoljno velike kapacitete da to sve može pokrivati ako nemamo jači sustav regulacije i ako nemamo jači sustav one krajnje odgovornosti. Ko zaista odgovara? Jer pazite, ono što se nama često događalo, evo to ima naša kolegica u Pazinu, je da neko otvori tvrtku da će primjerice obrađivati otpad, reciklirati i tako dalje, uvozi otpad. Recimo, kod nje je bio slučaj da su uvozili otpad iz Italije, ostavili ga u tom skladištu, proglasili stečaj nakon što su izvukli novce iz firme i vi se sada kao država nemate na kome naplatiti. Ja? I da se to kontinuirano događa, to nije prvi slučaj. Imamo takav slučaj u Zagrebu, Ekolektora. Tvrtka je otišla u stečaj 2001. godine i ostavila hrpu istog takvog otpada. To je u Dioki, ovih 13.000 tona. Da, što je de facto ekološko. Ko to čuva? Sutra može to planuti. Tako, da. Dakle, ono što bi država bi trebala u tom slučaju preuzeti sanaciju ako više nema onečišćivača koji, ako je... Dobro, to je na području grada Zagreba. Može li grad nešto preuzeti? Ne, dakle, to ne. Sanacije, dakle, vrši država, ne grad, i to nije čak niti na gradskom zemljištu, tako da ne možemo čak niti o tome govoriti. Država je preuzela tu nadležnost. Evo, ja ću vam reći kako je izgledao put moje kolegice Suzane Jašić, gradonačelnice Pazina. Ona je, dakle, kontaktirala i državni inspektorat. Državni inspektorat je rekao, to mora Ministarstvo gospodarstva donijeti odluku. Ministarstvo gospodarstva je reklo, ne, državni inspektorat mora donijeti odluku.
i rješenje o tome protiv koga će donijeti, ta firma više ne postoji. Dakle, i loptaju se sa tom odgovornošću s jednog tijela na drugo i nikog nema tu da to presjeće i kaže ok, sad je dosta, sad će država preuzeti sanaciju. Ali, ono što nama isto nedostaje, jest odgovornost vlasnika. Dakle, vlasnik će zatvoriti firmu, više nema pravnog subjekta koji je odgovoran, vi se na njemu ne možete naplatiti, a vlasnik je izvukao novce i ne odgovara za ništa. Dakle, profit se naravno individualizirao, a trošak će se socijalizirati na sve nas građane. Ajmo čuti župana što kaže na to. Idemo do Osijeka. Župane, što vi kažete na ovu tezu? Kako ste rekli, profit je individualiziran, da, a trošak sanacije je društveni problem. Društveni trošak. Da. Hoće li to tako biti i na području tvornice Drava? Tko je uopće kriv za ovu katastrofu? Prvo, želim reći da je požar je ugašen, potpunost je završena ta faza borbe protiv ove katastrofe. Krenule su sve službe naravno na vještačenje i dolaska do određenog zaključka. Tko je, kako i zašto je došlo do ovog velikog požara. O to možemo samo nagađati. Ono što je ključno, prvenstveno ako govorimo o onome koji je učinio štetu svojim neodgovornim ponašanjem, neodgovornim gospodarenjem, svim tim količinama plastike koje imao na ovom području, na ovom krugu te tvrtke o kojoj sad konkretno govorimo, ja mislim da treba on snositi trošak prvenstveno sanacije štete koja je učinjena okolišu i sanacije cijelog područja. To je, mislim da je to potpuno logički. Čovjek koji ima svoju tvrtku, ima svoj prihod, ima svoju firmu, firma koja je, čini mi se, u prošloj godini imala 6,5 miliona neto dobiti, čiste dobiti 6,5 miliona eura, mislim da se treba država okrenuti prema tome, tu dobit okrenuti za sanaciju onoga što je učinilo onoliko veliku štetu, prvenstveno Osječko-baranjskoj županiji, mjestima oko samog grada Osijeku, ne samo Osječko-baranjskoj županiji, nego to otišlo, te emisije tih štetnih plinova su otišle puno, puno dalje od granice Osječko-baranjske županije. Jedan od najvećih požara u povijesti Hrvatske je upravo bilo ono što se dogodilo prije nekih 6 ili 7 dana ovdje kod nas u Osijeku. I svakako se slažem sa svime što će dovesti do individualizacije krivnje. Ne možemo krivnju prebacivati niti na jednu političku stranku, niti je to smisao, niti ćemo išta riješiti s tim ako budemo prebacivali jedni na druge. Jer ovo se provlači kroz niz drugih vlada i ovakav način komunikacije u smislu kriv je HDZ, kriv je SDP. Ne. Idemo napraviti ono što se treba napraviti, to je istraga. Temeljita istraga, neovisna istraga koja će utvrditi točne propuste pojedinaca koji su te propuste dopustili. Onoga koji je zlopotrijebio povjerenje institucija dobivajući rješenje da radi ono što radi, onaj ko nije radio po pravilu, zato će odgovarati, to jest trebao bi odgovarati. To će utvrditi istraga koja u ovom trenutku započinje sa svojim poslom, jedan dio istrage je završio i vrlo brzo ćemo imati sve te podatke. Dobro, čuli smo dakle od gospodina Bedea, vlasnika te tvornice, on misli da je požar podmetnut. Čas smo čuli priču da je prerezana žičana ograda na jednom dijelu gdje je prvo planulo, ali kako kažete, to će prvo istraga pokazati. Ono što je neobično cijeli priči je da je državni tajnik zadužen za taj posao, između ostalog reciklaže, Mile Horvat iz SDSS-a, u trenutku dok je požar još plamtio, snimljen u kafiću na piću sa vlasnikom tvornice. Kako vi na to gledate? Je li to neobično? Po meni je neobično iz jednog razloga, zato što državni tajnik, on je dužnosnik, jedno najviši dužnosnik razina u Hrvatskoj. On je se trebao, ako već posjetio požarište, a to jutro je došao, mislim, oko 1 sat u noći, izbio je požar, to je dojavljeno oko 1 sat, on je bio već nekako 9, 10 ili 11 sati je bio na toj kavi koju spominjete. Trebao se javiti meni kao zapovjedniku stožera i načelniku stožera, zamjeniku Lukiću i šefu stožera civilne zaštite grada Osijeka, gospodinu Vulinu, i reći, gledajte, ja sam ovdje, stigao sam kao predstavnik hrvatske vlade, dužnosnik sam, zadužen sam za ovo, u ovom ja vodim brigu, znam dosta ovom, tu sam, trebam nešto pomoći ili trebam nešto asistirati oko toga. Ne, nije mi se javio, ja sam također saznao poslije iz vijesti iz medija da je on tamo bio ne javići se onim ljudima kojima se prvenstveno treba javiti. A to su mi koji smo koordinirali i sprječavali daljnju eskalaciju te krize i spriječili daljnje proširenje požara, moguću evakuaciju stanovništva i tako dalje i tako dalje. I u kojoj je, između ostalog, u tom požaru teško stradao jedan vatrogasac i vrlo malo i oni koji su pitali za tog vatrogasca i za njegovu obitelj. U ovom trenutku taj vatrogasac liječi
u Zagrebu, preko 50% su mu opekline po tijelu, još uvijek se bore za njegov život, još uvijek je životno ugrožen. Još dva vatrogasca su ozlijeđena, ovaj o kojem smo sad govorili je stvarno teško ozlijeđen, i evo molimo svi dragog Boga da čovjek se vrati nazad svoje obitelji. I mislim da smo promašili temu, jer čini mi se u zadnje vrijeme to je cilj, to je za neki način put u kojem kome komuniciramo i na način kako komuniciramo. U zadnje vrijeme isključivo se čuje da je kriv HDZ ili kriv netko drugi, ili se to počinje krinja prebacivati na stranačke strane. Nemojmo to raditi. Svaka stranka ima svoje pojedince i ti pojedinci, ako su u toj stranci, ako su nešto činili, trebaju za to odgovarati. Ja ništa ne prejudiciram i nikog ne upirem prst, ali želim, i zato sam javno i istupio i podnio sam kaznenu prijavu i Osječko-baranjska županija i čini mi se 6 općina u okruženju Osječko-baranjske županije protiv vlasnika tvrtke i nepoznatih počinitelja koji su doveli do ove situacije. I jedino što tražimo da se to pravodobno, brzo, efikasno sankcionira, kazni, ko je kriv, naravno, i da se to više nikada ne dogodi. Danas je to bio Osijek, sutra će to biti, ne znam, Zagreb, Pazin, Split, Rijeka, uopće nije bitno. Ali mi jednostavno moramo početi na drugačiji način rješavati te probleme, jer plastika kad krene goriti, ono što je gorilo u Osijeku, prvo je to već puhao praktički olujni vjetar koji je toliko raspansavao taj plamen, a ta plastika kad počne goriti, jednostavno nemoguće je gasiti, nemoguće je prići, jer količine o kojoj mi govorimo, koji su gorile tamo, procjenjuje se neki 400.000 tona količine plastike koja je bila tamo deponirana na travi, na zemlji, jedna na drugu, godinama se taložila i povećavala, i to kad je krenulo goriti, to jednostavno bilo nemoguće za ugasiti. Na kraju krajeva, nadljudskim naporima spasili smo ono što je bilo bitno, to je vatrogasci su spasili ono što je bilo bitno, spasili su objekat, spasili su strojeve, spasili su pogon, spasili su te radnike koji su tamo radili i omogućili mogućnost danas sutra ta tvornica možda opet počne raditi nešto, ali svakako u skladu sa zakonom. I spasili smo naravno u tom trenutku kad smo bili došli, također isto niko nije pitao, 115 Nepalaca koji su živjeli u krugu te tvornice, koji kada smo mi došli niko za njih nije niti pitao, nego smo autobusima ih premjestili u jednu dvoranu gdje su i sada u gradu Osijeku, u toj dvorani, gdje žive u toj dvorani i gdje su smješteni biti skloniti od te velike opasnosti. Možda samo jedna kratka rečenica. Ljuti ste, čujem na državnog tajnika Milu Horvata, jer vam se nije javio kad je došao u Osijek. Duše, jeste vi u nekim dobrim odnosima? Za vrijeme rata, Domovinskog rata, ste se, čak ne metaforički, gledali preko nišana. Vi ste dragovolja za Domovinskog rata, jel? Da, ja sam dragovoljac Domovinskog rata, Mile Horvat je dragovoljac Srpske vojske bio tada. I u ovom trenutku nisam ja ljut što se on meni nije javio. Najopće potrebno da se on meni javlja. Nego je pitanje bilo ogromne katastrofe kojima su se svi borili tamo, i svatko koji je došao tamo je na neki način došao do stožera, komunicirao, raspitivao se. A ja govorim o državnom dužnosniku koji je trebao doći na to požarište, javiti se meni ili nekome i stožeći, ok, ja sam ovdje, tu sam, ja sam veza komunikacija gore, šta treba, tu smo, evo da znate da je to moj na neki način resor kojim se ja vodim i o kojem ja brinem, i on je trebao biti naravno tamo s nama, a ne doći 200 metara od požarišta, sjesti sa vlasnikom koji je došao tek oko 7-8 ujutro je došao na požarište, dok su se već 6-7 sati borili sa tim požarom, svi mi koji smo tamo bili. Popio kavu, porazgovarali u 4 oka i otišao u nepoznatom smjeru. To se tako ne radi, to je barem moje mišljenje, možda griješim. Vjerujem da će biti reakcija na ovo što smo čuli večeras, ali na cijelu tu situaciju. Gospodine Budiša, fond je ključna institucija u stvari za zbrinjavanje otpada. Ogroman novac se vrti preko fonda. Kažu u stvari da je ogroman novac općenito u otpadu i da je zakon interesantan polusvijetu, raznom polusvijetu, usudim se tako reći. Što konkretno vi radite? Kakva je vaša uloga u zbrinjavanju plastike u državi? Što vi činite? Što se plaća? Dakle, fond je sukladno zakonu gospodarenja otpadom organizacija koja u Hrvatskoj brine o raznim tokovima otpada, uključujući posebne kategorije otpada, u koje spada i ovaj otpadna ambalaža o kojoj večeras govorimo. Dakle, uloga fonda je kolokvijalno slikovito rečeno, dakle, da od ove boce, dakle, koja se stavi na tržište, da je mi iskontroliramo, dakle, do distribucijskog centra, tu je važemo i iz distribucijskog centra je šaljemo u pogone za preradu plastike.
To je dakle uloga fonda, da kontrolira tijek toga otpada, s tim da fond direktno putem svojih djelatnika u centrima za gospodarenje otpadom kontrolira količina otpada koje sakupe sakupljači i količina otpada koji idu u pogone za preradu. Pa ne idu vam nešto te kontrole, kad čovjek gleda ova brda otpada u kojima niko ne zna ništa, gdje su ono tone i tisuće tona. Upravo sam sad to htio reći, tu prestaju ingerencije fonda. Dakle, fond dalje nema ingerenciju na tim kako se dalje postupa s otpadom u smislu skladištenja i u smislu samoga procesa obrade. Dakle, fond kontrolira količine. Čije su to ingerencije? Ko tu pazi? Fond kontrolira količine. Jednom kada posjednik preuzme otpad, onda je on odgovoran za zakonito postupanje sa tim otpadom, sukladno dozvolu koju ima. Dobro, ko je odgovoran za to? Ko o tome brine? Državni inspektorat, ko? O tome brinu različite institucije. Od državnog inspektorata, ako govorimo o segmentu požara, dakle inspekcija vezana za požar, o zaštitu na radu, inspekcija vezana za zaštitu na radu, dakle postoji niz institucija koji brine. I što oni sad prebacuju odgovornost jedni na druge? Upravo to, ja bih samo htio reći da fond nema ovlaštenja, niti ima javnopravnu ovlast za bilo koji inspekcijski nadzor o kojem sam sad govorio. Što vi onda samo ovih 7 centi distribuirate što ljudi prikupe plastičnu bocu i to je to? Ne. Mi distribuiramo puno više od 7 centi. Dakle, mi se financiramo od naklada koje nam plaćaju proizvođači, odnosno osobe koje stavljaju otpadnu ambalažu na tržište, koju fond zbrinjava kada ona jednom postane otpad. Mi iz te naknade financiramo i tu povratnu naknadu 7 eurocenti koju naši građani dobiju kada to vrate u trgovini, financiramo prikupljanje unutar trgovina i reciklažnih dvorišta, financiramo sakupljanje sakupljača koji transportiraju taj otpad od trgovine do centra za gospodarenje ambalažnim otpadom i sufinanciramo vaganje i skladištenje u centru za gospodarenje otpadom. Dakle, mi direktno kontroliramo količine koje dođu u naš centar za gospodarenje ambalažnim otpadom i tu, kao što kažem, prestaju naše ingerencije kada mi taj otpad jednom predamo prerađivaču tog otpada. Posle svi peru ruke. Ja sam zvao u ovu emisiju državni inspektorat, nisu se odazvali, poslali su jedno dosta opsežno priopćenje. Ajmo čuti jedan fragment tog priopćenja, što oni kažu o svemu ovom. Inspekcija rada i sanitarna inspekcija obavile su ukupno 11 inspekcijskih nadzora, poduzete su zakonom propisane mjere. Inspekcija rada obavila je 4 nadzora, a slijedom obavijesti koju je u ožujku ove godine Inspekcija zaštite okoliša Državnog inspektorata poslala Inspekciji zaštite od požara, Službe civilne zaštite, Područnog ureda civilne zaštite Varaždin, navedeni su postupili u dijelu svoje nadležnosti. Inspekcija je naredila uklanjanje obrađenog otpadnog mulja, a u srpnju ove godine rješenjem je naređena privremena obustava obavljanja djelatnosti. Tvrtka nije postupila prema rješenju privremene obustave obavljanja djelatnosti. Poduzimaju se mjere sukladno zakonu. U tijeku je i postupak prisilne naplate novčane kazne. Inspekcija od 2020. godine vodi inspekcijski postupak. Otpad nije uklonjen s lokacije, a s obzirom na to da je u tijeku sudski postupak pri nadležnom sudu, Inspekcija zaštite okoliša će po rješenju suda postupiti u dijelu svoje nadležnosti. Inspekcija zaštite okoliša postupala je više puta, podnesena je kaznena prijava. Gospodine Grilec, evo vidjeli smo priopćenje državnog inspektorata. Nabrane su neke neuralgične točke sa raznim odlagalištima plastičnog otpada, otpadnog mulja, dakle sva mjesta koja su potencijalno problematična. Postavlja se u stvari pitanje kako mi imamo taj organiziran sustav zbrinjavanja plastike. Vi ste bili godinama šef tvornice Straža plastika. Koliko se isplati uopće reciklaža kod nas? Pa tema plastike i ona se s vremenom vrijeme digne, pa kad neko izvadi iz mora jednu žličicu van, onda je problem plastike. Sad kad je požar, to najveći problem plastike. Problem će tek sada nastati. Ovo je početak problema, problem će biti sada. I će svi koji se sada bave sakupljanjem, prikupljanjem, reciklažom, oporabom odustati od toga. U ovom momentu... Odustat će od toga? Odustat će. U ovom momentu, velika većina će odustati, u ovom momentu isplativost je jako niska. Znači da su primarne sirovine na najniže cijene u posljednjih možda 5 godina. Znači, trenutno je oporaba plastike neisplativa. Znači, možete ju skupiti, staviti na hrpu, čekati bolje vremena i tada ju na neki način unovčiti. No sada nije pogodno vrijeme. Zato oni to radite gomile ili što? Pa jasno, težak je plasman, vidite. To su amplitude koje se pojavljuju ovisno o krizama koje jesu u svijetu, a pandemija je kriza koja je van svih očekivanja bila
prije svega po posljedicama. Ona je sve tokove promijenila. Na samom početku pandemije su cijene eskalirale u nebo, da bi ove godine cijene pale u podrum. I sve te količine koje sada jesu nakon turističke sezone ispale, bit će veliki problem prije svega državi i Fondu zaštite okoliša. Vama na Sabinu, na CGO-ima, više niko neće preuzeti. Danas ili ove godine, do kraja godine, pitajte me nakon toga, recite mi podatak koliko budete predali toga. Čekajte, gospodin Grilec, ako imamo ovu plastiku iz žutih kontejnera u Zagrebu. Zagreb je najveći grad, ima najviše plastike. Pogledajte kako, na ovim slikama vidimo kako izgledaju ti kontejneri, katastrofa. Pa vidite, žuti kontejneri su... Dakle, tu je ta plastika koju preuzme čovjek koji ih preuzima, on dobije 200 eura po toni, pa to nije mali novac. Reći ću, ali dio, žuta plastika je naša slika. Nas kao pojedinaca. To nije problem plastike. To je problem prije svega nas. U tim žutim vrećama, kad bi ih otvorili, upotrebljivo je jako malo. Ili gotovo pak ništa. Znači, izdvajanje... Šta je upotrebna tvrda plastika od čepova? To je najvrijednije, jel? Pa čepova nemate unutra. Nema. Čepova, evo, tu imate možda par proizvoda od tvrde plastike, sve ostalo je neupotrebljivo. Vi kad imate u domaćinstvu jedan put foliju koja je kontaminirana sa ostacima hrane, taj dio je teško upotrebljiv ili nije upotrebljiv. Šta, može samo spalionica onda ili šta? Pa vjerojatno ili piroliza ili spalionica. A mi svi kak jesmo nastrojeni na zeleno, mi svi ne bi ni pirolizo ni ima. Pa je li to završi u spalionici? Sam čuo da se to izvozi i da mnogi voze, potroše tisuće tona dizela, da dođe do Slovačke ili do Austrije i da to spaljuju tamo. Pa evo, i da se Beč grije na, u stvari na naše plastično smeće. Pa spalionica je u Našicama. To vam je najbliža spalionica, u cementari. Pa to je spalionica. Dobro, ali cementare ako dobivaju ovo, recimo, ne znam, ako sam dobro shvatio, iz centra za oporabu poput Kaštijuna, poput Marišćine. Evo, vi ste, gospodine Budiša, bili šef jednog takvog centra, je li tako? Nisam bio. Niste bili? Dobro. Jeste radili tamo u centru? Ne, ja sam vodio izradu studijsko-projektne dokumentacije za jedan centar u Hrvatskoj. Je li tako? U Šibeniku? U Šibeniku. U Šibeniku. Dakle, sad, koliko sam ja čuo, taj ostatak koji ostane nema dovoljnu kalorijsku vrijednost da se uopće može spaliti, pa ga cementare ne žele preuzeti. Ili ne gori? Slabo gori. Je li to točno? Ne, da pače, on ima kalorijsku vrijednost, nego on ima neke druge parametre koje nisu podešene za spaljivanje u cementarama. Prije svega je to vezano za program klora, emisija klor. Nažalost, naši centri za gospodarenje otpadom, koji su projektirani na način da proizvode gorivo iz otpada, dakle, njima nedostaje taj završni segment obrade, to je upravo ta energetska oporaba. I zato ova tri centra koja su trenutno rade u Hrvatskoj, taj gorivi dio otpada uglavnom izvoze i plaćamo, što ste rekli, 10 do 200 eura po toni. Nisu oni besmisleni, oni su i tekako smisleni. Bez njih ne bi mogli ostvariti ciljeve, a ciljevi su vezani uz odlaganje otpada i reciklažu, ali u potpunosti nedostaje da zatvorimo krug jedne energane. Jel nam treba, znači treba nam spalionica negdje? Treba energana. Energana treba tim više zato što revidirana direktiva o otpadu kaže da Hrvatska do 2035. godine će moći maksimalno odložiti 10% obrađenog otpada. Vi to bez energetske oporabe ne možete postići, a dobar primjer je Ljubljana, koja ima dobar postotak odvojenog prikupljanja, preko 60%. Ali ipak to je čini nerentabilnom i oni su sada već duboko ušli u izradu projektne dokumentacije za izgradnju energane za Ljubljanu i cijelo ljubljansko područje. Pa tko gradi neka spalionica? Čujem da u okolici Siska će biti spalionica, je li to točno? Tako je, ako ima informacija o okolici Siska i u Kutini se priprema također neka dokumentacija. Mislim da to radi CIOS grupa. CIOS grupa ili neko od njih. Mm-hmm. Evo da se malo uključim. Mislim da tu koristimo neke krive teze. Kada koristimo spaljenicu otpada, onda svi bježe od toga. Kad govorimo o otpadu, onda svi bježe od toga. Niko ne želi otpad, niko ne želi spaljenicu. Ako govorimo o sekundaru, o energani, onda to malo bolje zvuči. Priča je ista. Šta je Hundertwasserova je spalionica ili energana u energana. Centru Beča? Energana. Prije svega energana. Dovoze otpad tamo i spaljuju otpad, ili uvoze. Ili proizvode struju ili imaju toplanu pa imaju toplu vodu. Dobro, zašto se onda ne razvijaju dioksini, a recimo u Osijeku se razvijaju, gospodine Budiša? Što je ključ? Ključ je, znači, temperatura kojom tretirate izlaze dimne plinove. Ukoliko vi tretirate dimne plinove na 850 stupnja, minimalno 2 sekunde, vi imate praktičku 90,999% destrukciju dioksina. Pa ide samo voda na paravan? Ide u principu CO2. CO2? Da. Dobro, znači to je onda dodatno sagorijevanje na 850 stupnjeva u dimnjacima, je li tako? Tako je. Termička destrukcija, znači ti kancerogenih dioksina i furana. Gospođo Benčić, ovo je slika Zagreba. Do kad će ovo ovako? Zašto ovo mora izgledati ovako?
Ovako, dakle, što se tiče plastike, nakon uvođenja sustava odvajanja na kućnom pragu, količina plastike se u Zagrebu, mislim, povećala za 20 i nešto posto odvajanja. S time da količine plastike su rasle na razini cijele države, kad gledam izvješća o komunalnom otpadu, posebno od 2020. od početka pandemije nadalje. Jer su se promijenile i kupovne navike, to isto treba. Je li ovo sramota? Dajte mi recite. Da, da, mislim, gledajte, niko ne bježi od toga. Ja znam šta hoćete sad dobiti, pa ću vam ja to reći. Slušam. Sustav gospodarenja otpadom u Zagrebu, kad smo mi Zagreb preuzeli, i jako mi je žao da niste imali te emisije prije 2021. Nije, sam ih 100. Nije postojao. Dakle, nije postojao. Zagreb je glavni grad jedne zemlje članice Evropske unije u kojoj, a to i vi možete reći zašto, nije izgrađeno niti jedno postrojenje za obradu otpada. Niti sortirnica, niti biokompostana, niti energana, ako već i o njima priča. Dakle, apsolutno jel treba energana? Ništa. Jel treba energana u Zagrebu gdje koja će koristiti ovo kao god? Mi smo počeli uvoditi sustav. Niti jedan sustav ne može početi bez da počne sa odvajanjem na kućnom pragu. S tim ćete se vjerojatno složiti. Bez toga nema niti dobrog CGO-a. Zato imamo i problem na Marišćini i na drugim mjestima. Ali bez toga ne možemo niti govoriti o tome da krajnji, onaj zadnji otpad koji ostane, će biti energetski oporabljen. Zato jer onda ćemo zapravo imati sustav da svo smeće se stavlja kao doslovno smeće i spaljuje. To nije rješenje. Ono što je rješenje je odvajanje. Nakon tog odvajanja da imamo sortirnicu na kojoj se sortira između ostalog i plastika, karton i tako dalje, mi ćemo, kad ćemo imati sortirnicu, moći i imati za suhe, sve suhe reciklate samo jednu kantu, jel? I onda će se oni u sortirnici sortirati. Nakon toga, dakle, onaj dio plastike koji može, mora ići na oporabu, a bio otpad mora ići u biokompostanu ili bioplinsko postrojenje koje će već rješenje biti. I sada kažem, ja potpuno razumijem da su građani nestrpljivi i da imamo problema i da naravno da ih to frustrira. Ali vjerujte, u 2 godine, i možete evo sad pitati ovdje gospodina iz fonda, u 2 godine se ne može napraviti niti projektna dokumentacija više u Hrvatskoj za bilo kako takvo postrojenje. Projektna dokumentacija koja je postojala se morala mijenjati jer Evropska komisija promijenila pravila financiranja i to jednostavno oduzima određeno vrijeme. Ali to je ovoj gradskoj upravi prioritet. Ove slike koje gledamo stalno iz Zagreba i konstantno Hrvatska radiotelevizija i prikazuje iz Zagreba, ja vidim u većini drugih gradova u Hrvatskoj. Jer postoji generalno problem sa sustavom gospodarenja. Kako ga riješi? Što napravi s tim? I evo, ja smatram da ono što je ključno je da smo krenuli, po meni, u tom krivom smjeru kada smo krenuli na te velike centre za gospodarenje otpadom, a trebali smo ulagati u postrojenja na razini gradova koji su za obradu bio otpada, sortirnice i tako dalje. To nismo radili. Išlo se na ove velike županijske centre. I mislim da tu smjer treba sad zaokrenuti i ići u drugom smjeru. I isto tako, ako govorimo o energanama, vi ste načeli tu temu, pa evo ja dolazim iz zelene stranke, ja ću reći da tehnologija se mijenja, tehnologija napreduje i kada gledamo koje su štete po okoliš zbog ovakvog načina zbrinjavanja otpada, onda da, možda ćemo u nekom dijelu, ali samo ostatnog otpada, onog koji se ne da reciklirati, dakle, gdje ne možemo napraviti oporabu. Znači, prvo sortirnica, onda energana. Sve drugo i tek onda možemo razgovarati o tome. Po vama? Ne znam točno, evo to morate pitati moje kolege. Ja se nadam zaista da ćemo vrlo brzo krenuti u realizaciju tih projekata. Isto tako bi rekla, evo i sad bi zamolila, iskoristila bi tu priliku da to prenesem kao informaciju fondu. Dakle, fond je imao natječaje gotovo svake godine, ako se dobro sjećam, za sortirnice. Ali ti natječaji su bili takvi i zato se puno gradova nije javljalo, da se grad mora javiti, a ne komunalno poduzeće. I onda grad kad napravi sortirnicu mora ići na javni natječaj za upravitelja sortirnice. Dakle, šta, javimo vam se ponovno pripozi i on će upravljati sortirnicom. A vi kao grad, sad pazite ovo, a vi kao grad, ako sortirnica proizvodi gubitke, vi ih morate nadoknaditi, a ne ovaj koji njome upravlja. Dakle, ponovno se privatizira nešto u što je uložen javni novac. To nije dobar model, puno bolji model bi bio da naša komunalna poduzeća ulažu u sortirnice, u biokompostane i da generalno, dakle, se bave ovim dijelom
i prikupljanja i obrade otpada, da to postane javna komunalna djelatnost. Koliko su bio kompostane potencijalni problem? Evo, vidimo smrad koji se širi s Jakuševca, zbog kojeg stanovnici... Pa, zato što mi nemamo pravu kompostanu, zatvorenu biokompostanu. Dakle, tamo gdje imate prave, moderne, zatvorene biokompostane, kako mi želimo dobro, ali kad bi se to moglo sanirati? Kad bi taj smrad mogo prestati? Nama je cilj da se do kraja mandata svi ti projekti počnu realizirati i da, dakle, do 2027. godine da se to i sve izrealizira kako bi se mogao zatvoriti Jakuševac. Nama je to još uvijek apsolutni prioritet i mislimo da naravno da se on ne može zatvoriti prije nego se ta postrojenja naprave, jer vi negdje sa otpadom morate. Jedna ali želim reći kraj. Da je to problem cijele Hrvatske. Zaista cijele Hrvatske. Gospodine Budiša, između ostalog i prozvani fond ovdje. Pa, da, program o kojem gospodin Benčić govori vezan za Hrtenice vezan zapravo državne potpore i zato je takav javni poziv bio kakav je bio. Međutim, imali smo javni poziv za kompostane, biokompostane koji nije imao taj uvjet, pa evo, nažalost, grad Zagreb se nije javio na taj poziv. Zato što nemaju ali ono što je nama ključno državi je činjenica da bez grada Zagreba i bez izgradnje infrastrukture tipa sortirnice, centar, kompostane, država neće moći postići ciljeve koje ima prema Europskoj komisiji. I vaša činjenica za kraj, gospodine Grlić. Pa evo ga, ja sam si dao truda pa sam došao iz Krapine, šteta da sam potrošio gorivo, ali vozim se na struji, pa ajde, nisam zagadio toliko. Mislim da smo emisije okrenuli u krivo, u politiku, a nije smisao politike, smisao je tehnika. I ako ne napravimo kružnu ekonomiju na način da to znamo ko kome kada daje, ko koga kontrolira, što će biti konačan cilj, onda sve ovo što mi radimo bit će u pucanju prazno. Znači, morat će proći vremena, mi smo tek sad počeli skupljati odvojeno, mi smo prije, evo vi ste mlađi, prije 20 godina počeli skupljati otpad po selima i vani. Prije toga niko nije skupljao otpad. Otpad nije postojalo, ono je bilo nešto, ma pusti otpad, to ne postoji. I treba će proći vremena da budemo mi sa tim što skupimo odvojili otpad od sekundara. Mi, prije svega kad sam vodio firmu, mi smo 30% ukupne plastike imali iz reciklirane plastike, reciklaže. To je europska želja. To je dobro. Ali prije svega smo uzimali industrijsku plastiku. Znači nismo bili vezani na komunalce, nismo bili vezani na državu, jer kada se vežete na nekoga, onda je problem da li s nekim popijete kavu. Idemo još do Osijeka, po završnu misao. Župane, slušamo vašu rečenicu za kraj. To tako ne bi trebalo biti. Svakako, mora se malo referirati prije što kažem rečenicu za kraj. Plastika je sve više i više u svijetu i ona postaje opterećenje svakog društva, svake države, svakog grada, svake općine. Zato je njena cijena i apsolutno sve niža i niža. Rješavaju se ljudi plastike na nelegalne i ilegalne načine. Spaljivanje plastike košta. Ima u Našicama tako spalionica koja to može praktički bezštetno spaliti, ali to košta. Možda je ovo rješenje u kojima moramo početi razmišljati. Spalionice, da, ako ćemo to moći na takav način. Maksimalno smanjivanje plastike na ovakav način gdje se skladišti ovoliko i samim time bude ogromna opasnost pa dođe do ovakve velike katastrofe. Ali vrlo jednostavno, ne trebamo uopće izmišljati toplu vodu. Ako je Beč to napravio prije 50, 60, 20 godina, nije bitno, zašto mi to ne bi tako napravili? Jednostavno, prakse dobre prakse primijeniti na našu državu, na Hrvatsku, na Zagreb, na Osijek, na Split, na Rijeku i jednostavno početi funkcionirati kako ljudi već to funkcioniraju bez ikakvih problema desetljećima. Evo, jednostavno ne razumijem zbog čega ne krenemo stvarno u tom smjeru i započnemo sa realizacijom na takav način gospodariti plastikom koji je sve veći i veći problem cijeloga svijeta i apsolutno će biti broj jedan tema kad govorimo o gospodarenju otpada, reciklaži još jako, jako dugo u svim medijima, na cijelim meridijanima i parlamentu. Isteklo. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju, uskoro će treći dnevnik. Laka vam noć.